Dan svoje općine i to uz ostalo proslavila i svečanom sjednicom općinskog vijeća. Na sjednici se moglo čuti sve o projektima koji su do sada ostvareni, ali i oni koji su u planu. Tako je načelnik općine Erdut Jugoslav Vestić među ostalim kao uspješan projekt istaknuo projekt poduzetničke zone Bijelo brdo koji je pokrenut ove godine, a vrijedan je 4,5 milijuna kuna. Uz to općina Erdut, kako je kazao, može se pohvaliti arheološkim parkom kao i sajmom starih zanata i običaja. A u ova krizna vremena općina nastoji pomoći one najugroženije stanovnike. Tako je primjerice za darove umirovljenicima ove godine izdvojeno 150 tisuća kuna. Subvencionira se prijevoz učenika, a darove će i ovoga Božića dobiti najmlađi stanovnici općine. Za kulturu je ove godine izdvojeno 500 tisuća kuna, a za sport 400. A općina pomaže i nevladine udruge te vjerske zajednice. Inače, dan općine Erdut obilježava se na dan potpisivanja Erdutskog sporazuma 12. studenog 1995. godine, a kojim je pokrenut proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske.